zemalja bivše Jugoslavije. Austrija je, ističu u hrvatskom veleposlanstvu u Beču, jedan od najvećih hrvatskih saveznika u njezinom ulasku u Europsku uniju. Iako ne dijelimo granicu, tretiraju nas, kaže veleposlanik Bakota, kao susjede, a intenziviraju se obostrano i pregovori o ulaganju ne samo u financijski sektor, turizam, već i područje energetike. Mi imamo čitav niz vrlo poznatih gospodarstvenika, kulturnih radnika. Općenito Hrvati imaju dobar imidž u Austriji. Ono što to je vrlo bitno da naznačiti. Dobro su organizirani, imaju čitav niz udruga, organiziraju hrvatske balove, vrlo često su udruge organiziraju različite kulturne događaje. Posebno me veseli da je prošlih dana organizirana i prvi puta udruga hrvatskih poduzetnika u Austriji. Dakle, oni bi htjeli i značajnije gospodarski pomoći Republiku Hrvatsku. I u tom pogledu ne predstavljaju, ukupno rečeno u Austriji, nikakav problem za austrijsko društvo. Dapače, vrlo često su naznačeni kao primjer zaista naroda koji je dobro integriran, ali koji istovremeno želi sačuvati svoja kulturna i nacionalna obilježja. Austrija je, poznato je, zemlja uređenih pravila i fascinantnih programa potpore integraciji useljenika. I dok kod nas navikli smo nerijetko djecu koje odskaču ponašanjem, nemirom, slabijim kognitivnim sposobnostima ili nepoznavanjem jezika, smirujemo i dodatno obrazujemo u obitelji ili plaćamo instrukcije, Austrija u samom startu nudi 4 razine pomoći. Osim što strancima omogućuje 5 sati njemačkog na tjedan, neocjenjivanje njemačkog jezika, djeci stavlja na raspolaganje osobne asistente u školi. I to za pomoć u svladavanju sadržaja predmeta, za pomoć pri svladavanju pisanja i čitanja, za prilagodbu interkulturalnoj sredini, za snalaženje u novoj radnoj sredini djeci s emocionalnim ili socijalnim problemima. Tek ako nitko od njih ne napravi pomake, uvodi se psiholog ili socijalna služba. Nezadovoljstvo roditelja Hrvata odnosi se prije svega na pitanje tretiranja hrvatskog jezika. On se naime ne predaje kao poseban jezik, već se službeno i provedbeno predaje kao jedinstveni bosansko-hrvatsko-srpski. Na primjer, ja uvijek kažem taj primjer Češke i Slovačke. Čehoslovačka. Niko nije došao na ideju da bi rekao, pa ajde pričate čehoslovački. Pa ljudi pitaju, ste vi ludi? Ne? Ili, evo, svi ujedno, Čehi i Slovaki. Ako to žele, neka bude. I ja sam prvi koji će poduprijeti ako se kaže, a Hrvati i Srbi i Bosanci žele imati neki zajednički kulturni dom. Pa za volju Bože neka imaju. Da? Ali ipak, a sad posebno govorim pro domu za Gradišćanske Hrvate, nama se ne stavlja pitanje da li ćemo pričati ili pisati srpski ili bosanski ili bošnjački. Naš jezik je hrvatski od uvijek bio tako, a tako ćemo ga zvati, tako ga želimo zvati i taj jezik želimo učiti. Sa svim varijantama, da? Poštivajući naravno sve ostalo. Učenje čistog ili standardnog hrvatskog jezika prepušteno je tako inicijativi najagilnijih učitelja ili hrvatskim udrugama, među kojima prednjači Gradišćansko-hrvatski centar u Beču. Problem je u informaciji i to jedan drugome ono kaže da je odgovoran za to. Da? Školski savjet kaže mi roditelji to trebaju, drugi kaže direktori su nadležni i tako. Znači, to je u stvari u tome da treba inicijativa roditelja, da, a mi mislimo da bi bilo nekako dužnost i školskog savjeta i pojedinih škola da oni jednostavno i daju te informacije što moguće. A druga stvar je da, na primjer, zajednica, odnosno hrvatski nastavnici, odnosno učitelji i nemaju kao neku jednu čvrstu zajednicu ili kao neki lobby. Da, na primjer, i za francuski i za druge jezike tu je neka institucija, ne institucija, ali neki interes za time. Znači, oni se bore za svoje satove. A to mi se čini da što se tiče hrvatskog, da toga nema. A da ja mislim da je to možda jedan nedostatak. U cijelom je Beču u pučkim školama zaživio tek jedan jedini odjel na kojemu se odvija dvojezični hrvatsko-njemački program. I to prije svega zbog naklonjenosti ravnateljice škole i agilnosti 2 učiteljice hrvatskog podrijetla. Taj jezik, što bi trebao biti hrvatski, srpski i bosanski, je jednostavno nazvan kao BKS,
BKS jezici su bili. Dakle, između svakog slova je bio po jedan zarez. Međutim, ja sad kad to gledam, sad to više nije BKS, to nisu BKS jezici, nego je to BKS jezik. I još sam pročitala, i to me jako iznenadilo, da recimo više škole su uvele taj jezik, pa čak jedna trgovačka akademija u 15. Kotaru planira za 2011. i 2012. godinu uvesti BK jezik kao zweite lebende Sprache, što znači drugi jezik po važnosti pored njemačkog jezika. Meni je jako bitno da moja djeca znaju materijski jezik, znači u biti čitanje i pisanje, pogotovo pošto je moj muž iz Poljske. Mi kući komuniciramo trijezično, znači moj muž komunicira sa djecom poljski. Ja se trudim da komuniciram sa njima hrvatski, a ja i on međusobno koristimo njemački. Ja osobno imam 3 djece, nisam baš zadovoljan sa školskim sistemom u Austriji. Možete nam to malo pojasniti? Što vam smeta, na primjer? Smeta mi zato što u Austriji, možda sad i Hrvatskoj prije, možda biti zadnjih par godina, odmah djeca poslije 10., 9., 10. njihove godine uzrasta moraju se da se odluče u koji će smjer ići. Ja mislim da sa 9, sa 10 godina puno prerano. Znači, kao što je prije postalo u Hrvatskoj, nema da je osnovna škola do 8 godina, znači sa 14-15 godina ipak dijete drugčije razmišlja nego sa 9 ili sa 10. Mislim, to je što meni puno smeta. I dok se sad tamo reći u Austriji zadnjih 4-5 godina govori da se uveze ta gemeinsame šule, znači od 7 do 15 godina, dok to dođe, ja mislim da će proći još 5-6 godina, dok oni to usvoje. Iako smo se uvjerili da hrvatska djeca postižu dobre obrazovne rezultate, statistika je poražavajuća. Možda i ovoga puta zbog činjenice da se u glavnini istraživanja određujemo ne temeljem nacionalne pripadnosti, nego govornog jezika. A tu nam je ostavljena samo jedna kategorija. I ovoga puta hrvatsko-bosansko-srpski jezik. Ne znamo dakle tko je prema tim statistikama loše obrazovan, Hrvati, Srbi, Bosanci ili Romi, kako god se po pitanju jezika oni izjasnili, ali je poznato i javno biva stalno objavljivano da se 30% naše djece nalazi u školama za posebne potrebe. Gotovo 50% ima završenu samo osnovnu školu, puno je ponavljača, malo onih koji završavaju dobre škole i puno onih koji se odlučuju na zanat. Radi se pritom o drugom naraštaju, integriranih dakle stranaca. Otprilike 70% djece stranaca se odlučuje na zanate ili berufšule, ali ja smatram da je to zbog toga što recimo u prvoj godini djeca već postoji. Jer zapravo težnja djece je od 14 i 15 godina u Austriji da budu samostalni. Sad, mogućnost samostalnosti je otići i upisati nekakav zanat i prva godina već je plaćeno. 500 eura dobiju ili 500-600 eura dobiju u prvoj godini mjesečno zarađuju. Dakle, ta djeca već paralelno škola i recimo mogućnost zarade je tu. Vrijedi li ovo i za Hrvate? Jesu li Hrvati ipak uzorni učenici? Tko je zakazao u postavljanju istraživanja i tko će uvjeriti austrijske vlasti da se hrvatski treba poučavati kao jezik odvojen od srpskog i bosanskog? Pitanja su za čije se rješavanje pošteno trebaju zasukati rukavi. Jer posljedice ovog jezičnog pitanja zapravo dotiču i područje imidža manjina, posljedično i migrantsku politiku, a ona uređuje sudbinu više desetaka tisuća Hrvata u Austriji. I bila je ovo posljednja reportaža u današnjoj emisiji.